Glava 37. Ruka gospodnja dođe nadame i gospod me izvede u duhu i postavi me usred polja koje bijaše puno kosti. I provede me pokraj njih u naokolo i gle, bijaše ih vrlo mnogo u polju i gle bijahu vrlo suhe. I reče mi, sine čovječi, hoćeš li oživjeti ove kosti? A ja rekoh, gospode, gospode, ti znaš. Tada mi reče, prorokuj za te kosti i kaži im, suhe kosti, čujte riječ gospodnju. Ovako govori gospod, gospod ovim kostima. Gle, ja ću metnuti u vas duh i oživjet ćete. I metnuću na vas žile i obložit ću vas mesom i navučit ću na vas kožu i metnuću u vas duh i oživjet ćete i poznaćete da sam ja gospod. Tada stadoh prorokovati kako mi se zapovjedi. A kad prorokovah, nasta glas i gle, potres i kosti se pribrahu svaka ka svojoj kosti. I pogledah i gle, po njima iziđoše žile i meso i ozgo se koža navuče, ali duha ne bješe u njima. Tada mi reče, prorokoj duhu, prorokuj sine čovječi i reci duhu, ovako veli gospod, gospod, od četiri vjetra dođi duše i duni na ove pobijene da ožive. I prorokovah kako mi se zapovjedi i uđe u njih duh i oživješe i stadoše na noge, bješe vojska vrlo velika. Tada mi reče, sine čovječi, ove su kosti sav dom Izraelov, gle, govore, posahnuše kosti naše i prođe nadanje naše, propado smo. Zato prorokuj i kaži im, ovako veli gospod, gospod, evo ja ću otvoriti grobove vaše i izvesću vas iz grobova vaših narode moj i dovesću vas u zemlju Izraelovu. I poznaćete da sam ja gospod kad otvorim grobove vaše i izvedem vas iz grobova vaših narode moj. I metnuću duh svoj u vas da oživite i naseliću vas u vašoj zemlji i poznaćete da ja govorim i činim, govori gospod. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći. Ti, sine čovječi, uzmi jedno drvo i napiši na njemu, Judi i sinovima Izraelovim, drugovima njegovim. Pa onda uzmi drugo drvo i na njemu napiši, Josipu drvo Efraimovo i svega doma Izraelova, drugova njegovih. I sastavi ih jedno s drugim, da budu kao jedno u tvojoj ruci. I kad ti reku sinovi tvoga naroda, govoreći, hoćeš li nam kazati šta ti je to? Reci im, ovako veli gospod, gospod. Evo ja ću uzeti drvo Josipovo, što je u Efraimovoj ruci, i plemena Izraelovih, drugova njegovih, i sastavit ću ga s drvetom Judinim, i načinit ću od njih jedno drvo, i bit će jedno u mojoj ruci. I drveta na kojima napišeš, neka ti budu u ruci pred njima. I reci im, ovako veli gospod, gospod, evo ja ću uzeti sinove Izraelove iz naroda u koji otidoše i sabraću ih od svuda i dovešću ih u zemlju njihovu. I načinit ću od njih jedan narod u zemlji na gorama Izraelovim i jedan će car biti nad svima njima, niti će više biti dva naroda, niti će više biti razdijeljeni u dva carstva. I neće se više skvrniti gatnim bogovima svojim, ni gnusobama svojim, niti kakim prijestupima svojim. I izbavit ću ih iz svih stanova njihovih u kojima griješiše i očistit ću ih i oni će mi biti narod i ja ću im biti Bog. I sluga moj David bit će im car. I svi će imati jednoga pastira i hodit će po mojim zakonima i uredbe će moje držati i izvršavati. I sjedjeće u zemlji koju dadoh sluzi svojemu Jakovu, u kojoj sjedješe oci vaši. U njoj će sjedjeti i oni i sinovi njihovi i sinovi sinova njihovih dovijeka. I David sluga moj bit će im knez dovijeka. I učinit ću s njima zavjet mirni, bit će vječan zavjet s njima i utvrdit ću ih i umnošit ću ih i namjestit ću svetinju svoju usred njih na vijek. I šator će moj biti kod njih i ja ću im biti Bog i oni će mi biti narod. I narodi će poznavati da sam ja, gospod, koji posvećujem Izraela, kad svetinja moja bude usred njih do vijeka.